Kako je lijepo nebo iznad Međugorja. Kako je lijepo kad mjesec jahi zvijezda blista. Kako je lijepo kad osjetim te ja. Kako je lijepo kad doživim te ja. U noći znam da k meni ćeš doći, kraljice mira. Uzimaš mi ruku i puštam da me vodiš. Pokazuješ mi svijet i kažeš da ga voliš. Da tvoje srce kuca za svakoga od nas. Da u tvom sinu je spas, kraljice mira. Ljubav i mir poteći će na čitav svijet. Obraćenje bit će lako svima koji ga traže. Samo poslušajte što vam to govorim. Govorim vam iz ljubavi jer vas volim. Kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira. Hvala Isus i Marija, dragi prijatelji, lijepo vas pozdravim iz Međugorja. Danas je moj gost fra Tomislav Pervan. Lijepo vas pozdravljam, Tomislave, u emisiji Potputi i putevo po Hrvatsko. Da, hvala lijepa. Ja bih vas molio, Pozdrav vama. hvala lijepo. Na početku bih vas molio da se našim gledateljima emisije Potputi i predstavite. Dakle, Tomislav Pervan, tu kapelan u Međugorju, inače bio sam u provinciji Hercegovačkoj, provincijal, Bikar provincije, bio sam u Međugorju župnik od godine 1988. Prije toga bio sam u novicijatu na koncu odgojitelj, bio kateheta, vodio neke maltene zajednice, a prije 35 godina sam doktorirao u Austriji, u Gracu iz Novoga Zavjeta, dakle teologija Novoga Zavjeta. Rođen sam u Čitluku, tu blizu Međugorja, 1946. godine. Za režu za mašnika svećenika 1969. godine, tako da sam već tu godina, ja bih rekao, gospodinoj pasti u vinogradu gospodnjemu. Lijepo. Da li se sjećate Međugorja kao dječak? Kao dječak se sjećam jer sam bio tu na mladoj emisiji našega Kornelija Kurdića, to bio sam godine 61. Dakle, to je bilo kad sam bio još srednjoštarac s Visokom, bio sam tu u Čitluku preko ljeta, preko Felja. Kornelija imao misu točno 50 godina ovdje u Gaju, negdje u kolovozu. Znači sam dolazio do u Međugorje kao dječak, tako da sam, tu sam imao svojih kolega, fra Marko Kozina i potom je bio je Dodik kolega. Od 82. pa do 80. godine bili ste župnik u Međugorju. Da li se sjećate kakav je bio tad život? Dakle, kad se dogodilo Međugorje, godine 25. lipnja, ja sam tu bio sa našim novacima, sa Humca, bili smo u Bosni na izletu, par dana smo išli u Bosnu, bili smo samostalno u Visokom, u Sutjesici gore, smo išli kasnije u Vuču Goru
I onda smo se subotu uvečer vratili natrag na Humac, to je bio mislim 27. lipnja i tu smo onda čuli da se nešto događa u Međugorju od Fetana koji su bili tu u samostanu. Govore da se Marija u Međugorju ukazala. Govorim, s vaše verande na Humcu vidi se gore točno prema Međugorju cesta i vidjeli smo mnoštvo auta koja su išla uvečer iz Međugorja, dakle nešto se zbivalo tu. Ja sam idući dan, to je bilo još nedjelje 28. lipnja, imao misu u Ljubuškom u 8 sati ujutro i tako ja sam u tijeku homilije rekao nekoliko riječi o Međugorju, odnosno o ukazanjima, rekao sam narodu načelno, čujte ljudi moji, nemojte biti lakovjerni, ne budite smiješni, nemojte dovoditi vjeru u područje smiješnog, živimo u komunizmu, živimo u vremenu kada je Tito umro, kad se Jugoslavija raspada i kad se komunisti zbijaju, mi ćemo samo svoju vjeru izložiti možda sramoti, ruglu, podrugivanju, kritikama, ako budemo lakovjerni već. Budimo trijezni, budimo normalni, ako je to od Boga, ono ostaje, ako od Boga nije, ono nestaje. Dakle, nemojte letjeti za znakovima, tražite znakove, već radije budite vi znak u životu da Bog jest, da Boga ima. Nakon te mise ljudi su govorili, neki kažu vjeruju, neki kažu ne vjeruju. Ja nisam rekao da ne vjerujem u ukazanja, nisam rekao načelno koji su nas kriteriji za ukazanja. Dakle, istinitost, kršćanski život i trajnost. Nakon toga sam onda čuo ponedjeljak gdje je Petar i Pavao da je tu bilo u Međugorju preko 15.000 ljudi taj dan. Mene je Frajozu Zovko zovnuo telefonom, rekao mi je Tomislav dođi, tu se nešto kod nas u Međugorju zbiva. Ja sam došao to utorak ujutra, to bio 30. lipnja, kod nas 21. su došao u župni ured, tu sam prvi put vidio se. S njima sam susreo i s njima sam razgovarao. Ja sam rekao njima isto tako strogo i odlučno, čujte, nemojte dovoditi našu vjeru u područje smiješnoga, da nam se komunisti smiju, da nam se partija smije, da nam se smiju ti dušmani neprijatelji. Već ako jest, ako nije, nije. I toga su okrenuti, ako to nije, ako je to obična dječja igra. I oni su vikali se uzglas, mi vidimo. Ja sam rekao, ok, to je vaša stvar da vi vidite, ne vidite. Dakle, vi me ne možete uvjeriti, da li vidite ili ne vidite. Dakle, već vidit ćemo vaš život. Vaš život ćete dokazati jeste li vi ili niste autentični, vjerodostojni. I nakon toga onda dakle, dolazi do progona, ja bih rekao, dolazi do medijske kampanje protiv vidjelaca, protiv Hrvata, protiv Hercegovaca, protiv ustaša, fašizam, klerofašizam, to je bila tema umiljena u komunizmu. Onda dolazi tu dakle, i Drugi svjetski rat, onda revolucija, kontrarevolucija. To je jedno vrlo užareno područje i napetost. Dakle, Međugorje je jedanput u jednom času i svoje, možda rekao bih ja, one obične seoske idile koje bi još prije toga bačeno nešto novo. Bačeno je, rekao, u vatru, u kovitlac, odnosno bačeno je u žarište događaja. Prije toga to bi još obično malo selo, dva sela, Međugorje i Bjekovići, koji se bavili, ljudi se bavili ratarstvom, zemljoradnjom, duhan, loza. Mnogo ljudi bilo u inozemstvu na rad, kao gastronometri, jer pijaše vrlo u području oskudno. Država je imala monopol na duhanom, tako da je duhan išao vrlo loše u to vrijeme. Jednom riječju bila je kriza na sve strane i jedanput tu se skupljaju iznenada tisuće ljudi u Međugorju sa svih strana svijeta, dakle jednostavno to bijaše nepojmljivo. Jedanput je bačeno žarište. To za mene je to nešto bilo, ja bih rekao, kao u Jeruzalemu, kao na duhove s apostolima. Jedanput, dakle, oni postoje nešto novo, postoje novi ljudi, postoje nove osobe, postoje nova bića, govore otvoreno, govore smjelo, govore bez straha. Isto tako je vidio se ovdje. Prethodno su bili to obična djeca, jedanput oni dakle postaju nešto novo. I ne boje se oni ni liječnika u Čitluku, oni se ne boje ni milicionera. Milicija njih vodi par puta Čitluk na istraživanje, na ispitivanje, vodi ih liječniku, jedan je u Čitluku, pa drugom liječniku u Čitluku, pa ih vode čak u Mostar na psihijatriju da vide jesu li u glavi normalni. Čak ih vode, da ih zastraše, vode ih čak u Mostar u mrtvačnicu, to vide mrtva tijela. Tako da, to je bila jedna tortura vidilaca, a oni su bili ni krivi ni dužni, izbačeni iz svoga svagdana u nešto novo.
to je bilo to odlučujuće, dakle nešto novo. Kako ste se tada u župi organizirali za doček hodočasnika? Ali ste imali zbog toga 3 poteškoće sa vlastima? Dakle, ovako, bilo je, jedno upamtimo, dakle, od 12. kolovoza, godine 1981. Međugorje je postalo zona sa ograničenim kretanjem. Niko nije smio ići više na Brdo ukazanja, niti smije ići kod 2 godine na Križevac. Čovjek je gore išao na vlastiti rizik. Ako si gore bio uhvaćen na Brdo Križevcu, išao se čuti kod miliciju, tamo poslije dobili svoju globu. Neki su dečki iz Beča dobili čak i izgon iz države na 2 godine, jer su išli na Križevac na gore u Velikom tjednu. Jednom riječju, dakle, to bijaše na 13 mjesta u selu bijahu straže koje su čuvale pristup Međugorju. Svatko koji je ulazio u Međugorje bio je zapisan, milicija zapisivala brojeve vozila koji su dolazili u Međugorje. To bijaše jedan, ja bih rekao, otvoreni progon k tome, dakle, što je možda još interesantno. Mi tu nismo smjeli napraviti ništa, pa čak ni javni WC nismo napravili do godine 1987. Tek, dakle, nakon 6 godina ukazanja dolazi do poštenja da se prave prvi javni toalet, WC. Mi nismo smjeli praviti tu ništa u kući, ništa izmijeniti u kući, pa sam bio čak prisiljen za frate napraviti 3 male sobice u zvoniku, snaj se za smještaj. Nismo imali uopće, dakle, prve godine ni vode. Mi smo morali svaki dan dovoziti vodu za hodočasnike iz Čapljine, iz Ljuškova, iz Mostara, iz Čitluka, iz vodovoda sa velikim cisternama. Vode nije bilo. Dakle, toaleta nema. Opasno su zaraze od epidemije, bila stalna. Ja bih rekao kao da su komunisti željeli da izbije epidemija, pa da onda stavljaju embargo na sve. Zabrane sve u karantenu i kažu nema pristupa. Međutim, hvala Bogu, hvala nebu, nije bilo nikakve epidemije, ljudi su živjeli, preživjeli, ali su bili uporni. Dakle, ja bih rekao to bijaše nešto nezaustavljivo. Ja bijaše nezaustavljiv taj čovjekov nagon, čovjekov poticaj, idem u Međugorje. K tome, znam, Slovenci su organizirali čak i par vlakova iz Ljubljane u Mostar. Veliki vlak ide Ljubljana-Mostar, dolaze u Mostar, nema autobusa. Nisu dali autobusa, pa smo ići taksijima iz Mostara u Međugorje, hodočasnici, njih 600. Dakle, vi ste bili vjerojatno najvjerniji od svih i najgromoglasniji. Dakle, vaše pjesme su bile tu uvijek dobrodošle, crkva se orila od pjesme slovenskih hodočasnika. To je bilo nešto što ide u dušu. Dakle, ti su dani bili za nas dani progona, dani obstrukcije, dani neimaštine, oskudice, nismo imali čak nikakva ni smještaja u kući tu. To je bilo sve tako tijesno, tako nemoguće, ali to bi jako dani milosti. Dani rasta, dani ponosa, dani jednostavno kad smo očitili, pa Bog je s nama. Danas je u Međugorju više ili manje sve uređeno. Kako vidite duhovni život od prvim danima ukazanja pa do danas? Da li je neka razlika? Dakle, ovako, s obzirom na duhovni život u samoj župi, odnosno tu u našoj crkvi, to duhovni život je intenziviran jer su oni sve intenzivniji. Dakle, sve više, dakle, molite, više pobožnosti tu kod hodočasnika. Hodočasnici dolaze daleko više iz drugih zemalja nego onda u ono vrijeme. Da su bili dominantni Italijani, pa tako nešto i Austrijanci, Njemci, Francuzi, Englezi, bilo puno Amerikanaca, ali danas kada je pao taj željezni zid prema istoku, dolazi sve više i Mađara, i Slovaka, i Čeha, i Poljaka, Ukrajinaca, Rumunja, ortodoksnih, pravoslavnih, jednom riječju, dakle, ovo je postalo međunarodno svetište, centar međunarodni i svaki od njih na svom jeziku moli. I tu se stvara jedna, ja bih rekao, jedna atmosfera molitve, atmosfera pjesme, atmosfera zanosa. Tu se stvara rekao bih neka čudesna aura svetoga u Međugorju. I čovjek se osjeća zaključnut svetim. Kad čovjek uđe u disko, neka zapljučne ga, dakle, ili buka, ili galama, ili reka, ili vika, ili glazba trešti, ili dim cigarete, alkohola, droge. Ovdje je, ja bih rekao, onaj duh rajski, duh nebeski, dakle, duh milosti, duh molitveni, dakle, tu na čovjek se automatski otvara. Toliko puta imam hodočasnika, to iskustvo, da.
kad sam došao tu, jedan put nešto iz mene počelo ići, pa suze, pa plač, pa znoj, pa muka, nakon koncu oslobođenje kroz ispovijed. Ja, kroz toliko godina što dolazim sa kamerom, snimam, ali gledam hodočasnike koji dolaze, sve ide nekak spontano, umireno, nigdje nema redara, sve ide kao da je u nekem Božjem pravcu. Dakle, kad čovjek danas usporedi naše stadione, nogometne, bilo koje stadione, bilo koja okupljena mladih u svijetu, pa tu treba uvijek biti, dakle, mnoštvo policije, mnoštvo ljudi koji su tu u civilu, mnoštvo kamera koje se snimaju, bilo koji nered, pogotovo u diskoima i na tim velikim skupovima kao Love Parade. Znamo da je to u Njemačkoj bijaše 20 mrtvih ljudi koji su bili pregaženi u tunelu u Duisburgu u Njemačkoj. Dakle, toga tu nema. Ne treba policija nikakva u Međugorju, osim za promet. Jer tu su puteljci uski, ceste su uske, promet je velik, puno autobusa, puno vozila i jasno da treba taj promet regulirati. Dakle, tu smo imali lani festival mladih, preko 50.000 ljudi, mladih iz cijeloga svijeta, iz 70 zemalja, preko 600 svećenika tu bijaše i 2 policajca, 3 policajca. Ne treba policija. Jer ako nas Duh Božji sjedinjuje, vodi, tu je jedan mir, zadovoljstvo. Ste lijepo kazali. Koliko hodočasnika je u svim godinama posjetilo Međugorje, vjerojatno se ne može nabrojiti? Teško je reći, dakle mi možemo samo reći aproksimativno prema broju pričesti, ako smo lani podijelili nekih 1.600.000 pričesti tu u našoj crkvi, to je neki pokazatelj. Svi ne idu na ispovijed, svi ne idu na pričest, ali ipak bih rekao, to je neki možda čak vanjski pokazatelj toliko broj ljudi prilike. Što želi Gospod preporučiti ljudima u njezinim preporukama? O porukama? Pa čujte, dakle, to je ono izvorno biblijsko. Obratite se, vjerujte, molite, postite, stvorite mir u svijetu. Dakle, ja mislim da Marija tu dolazi u ime svoga sina, dolazi nam kaže proročki, čujte ljudi, čujte ovaj svijet ide u zlu, ide u zlo, ide u belaj, on ide jednostavno nemoral, treba jedan put ukrenuti volan u vozilu u drugom smjeru. Točno tako. Kako vi vidite mlade u Međugorju kada dolaze na Dakle, mladi iz cijeloga svijeta dolaze ovdje stvarno otvoreni, stvarno nabijeni i emocijama, i molitvom, i voljom za obraćanjem. Više godina bili ste provincijalo hercegovačkih Franjevca. Da li su danas duhozvanja u porastu kod vas? Pa kod nas je, ja mislim, tako jedan standardni broj, oko 20-ak imamo uvijek bogoslav u našoj kući u Zagrebu. Jedno riječi, dakle to je jedan stabilan broj koji je stabilan zbog Međugorja. Dok druge provincije imaju više manje zvanja, kod nas je uvijek otprilike onoliko da možemo zadovoljiti potrebe crkve ovdje u Hercegovini i tamo gdje smo, a i tu u Međugorju. Poznati ste kao pisac, da li vam je neko vaše djelo posebno drago i zašto? Dakle, to imam još mnoštvo u kompjutoru, pisao sam dosta u Međugorju, pisao sam dosta članaka, redovito pišem tjednik u Sarajevu, onda od naša vodništa u Tomislavgradu, Glasnik mira, naše međugorske, redovito pišem, svaki mjesec sve priloge, tjedne sve priloge. Nešto posebno nemam, dakle jednostavno želim biti možda svjedok da je Isus Krist živ, da je on tu, da se on daje, da se može iskusiti Isus Krist. Čujemo vas i na Radio Mir i Radio Mir se iz Slovenije čuje po čitavom kabelskom sustavu. Kako vi vidite ovaj radio koji i na jednej strani je blizak hodočasnikama koji dolaze u Međugorje i prenasa ta duhovni život u domove? Dakle, crkva uvijek ima u svom kalendaru dan komunikacija, mas medija, mas komunikacija. Današnji papa zagovara, ja bih rekao, dakle, čak i internet, na više načina, makar internet izvori pogubnosti, ali zagovara internet kao način da se
promiče istina Isusa Hrista, istina Evanđelja, pa istina Međugorja. Dakle, jedna riječ, dakle, ja smatram to kredim blagoslovom za tolike mi kažu i tu u razgovoru i s predavnicom, časno hvala vam lijepa, dakle, za misli, za propovjedi, hvala vam lijepa za toliko tih poticaja, hvala vam lijepa za ovaj radio, to je jedina utjeha u danu. Naposle bolesnici, naposle oni koji su stariji, ostavljeni, on uveče, on popodne, u 4 popodne, 5 popodne uključi radio i on sluša par sati Međugorje, krunicu moli, to njega ispuni iznutra. Kako vi vidite porodicu kao svećenik? Kako vi vidite porodicu? Ako je, dakle, upravo je danas obitelj ugrožena sa svih strana, dakle, ugrožena je ta zajednica temeljna muža i žene, kad vidimo zakonodavstvo koje više ne priznaje ni brak, pa ni obitelj, koje dopušta istospolne zajednice, koje dopušta brakove homoseksualne, koje dopušta također i to usvajanje djece u tim zajednicama. Ja bih rekao, Isus je došao da upravo obitelj ozdravi. Došao je u obitelj, došao je kao dijete, Josip, Marija i Isus, tako došao je jednostavno da čovječanstvo pokaže gdje je taj čovjekov korijen i gdje je čovjek najzdraviji, gdje je čovjek najugroženiji. Ako je danas obitelj nezdrava, ako je bolesna, ako su otac i majka razdijeljeni, ako su oni kao bračni par, kao supruzi, dakle oni koji su upregnuti, dakle ako su oni popucali, onda jasno, to se odlazi na djecu. S ovim danas imamo toliko djece koja su upravo zbog obitelji ugrožena, ranjena, bolesna, nesretna, depresivna. Da li je ispovjed čovjeka potrebna i koliko puta nekad bi se čovjek ispovjedao? Ispovjed. Pa, ja mislim da je to najljepše što je Isus ostavio, osim Euharistije, to je najljepše što je Isus ostavio čovjeku i čovječanstvu. Dakle, tu potrebu da čovjek sebi izgovori nekome što ne može činiti i da na koncu dobije od svećenika oprost. Ja to došao od tvojih grijeha u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. To nikad može reći osim dakle onoga kojega Isus ovlastio. I ispovjed je nešto veličanstveno, nešto božansko, nešto nadljudsko, nešto gdje čovjek osjeti, svaki je čovjek, ja kao svećenik osjetim, svaki je čovjek bijednik, griješnik. Bio on akademik, bio on zvijezda, bio on obični čovjek, on je bijednik, on je griješnik, on treba milost, treba Boga, on treba oprosta. Treba da mu neko kaže, čovječe pođe u miru, tebi je oprošteno. Isto je za mene nešto kao kada čovjek skida staru haljinu, prljavu haljinu, oblači novu. Ulaziš u ispovjedalnicu kao u slačionicu, ulaziš uprljan sa stadiona, umazan, ranjen, izranjavan, dobiješ oprost, krv te Krista opere, uvučeš novu haljinu, izglediš novi čovjek. To je smisao ispovjedi. Pričao sam s Riko hodočasnije, koji su dolazili u Međugorje, a svi kaže, pa zašto su svete mise u Međugorju tako lijepe podoživjeti? Ja sam već rekao donekle, to samo ozračje, ta sama aura molitve, pobožnosti, pjesme, svetosti, na čovjeka utječe apsolutno. Dakle, i on se osjeća tu kao kod kuće. Ako je drugdje, čak i sramota da muškarac nosi krunicu u ruci. Muškarac. Da. Tu ćemo naći toliko tih muškaraca koji nose krunicu u ruci i Boga mole. Sami, bez grupe. Zašto? Ima potrebu da sveki razgovara, ima potrebu da se sa svojim Bogom susretne. I to je to što Međugorje stvara tu auru svetoga i lijepoga. Šta bi na kraju emisije preporučio naših gledateljeva? Ono što Papa govori, biti u Isusa Krista zagledan, dakle Isusa Krista slijediti, za Isusom poći putem Marijinim, ništa više. Zahvalio bih se vama na razgovoru. Vas gledatelji, pa lijepo pozdravljam iz Međugorja. Hvala lijepa i hvala Isusa. Na vijeke, amen. Nauči me da te volim više, duša moja za tebe diše. Pokaži mi život novi, moj Isuse, daj me pozovi. Pokaži mi život novi, moj Isuse, daj me
lako trpjeti, da ti mogu, moj Isuse, ljubav vratiti. Privuci me u srce svoje, da poljubim sve rane tvoje. Privuci me u srce svoje, da poljubim sve rane tvoje. Ti si moj put, vodiš me, ti si moja ljubav, ljubim te. Ti si moj život, živiš u meni, ja sam tvoja duša, živim u tebi. Povedi me u svoje visine, da svjetlo sveto u meni sine. Povedi me milošću svojom, ja želim biti samo tvojom. Povedi me milošću svojom, ja želim biti samo tvojom. Ti si moj put, vodiš me, ti si moja ljubav, ljubim te. Ti si moj život, živiš u meni, ja sam tvoja duša, živim u tebi. Ti si moj put, vodiš me, ti si moja ljubav, ljubim te. Ti si moj život, živiš u meni, ja sam tvoja duša,